Hvala ti, Isus. Jakovljeva poslanica. Prvo poglavlje, stihovi 21-25. Isus Krist po Duhu Svetome za crkvu. Da svi u crkvi uzrastu do punine. Zato naime govori i podiže učitelje po Efežanima 4 stihovi 11-13. Da svi dođu do uzrasta punine u Kristu Isusu, na to smo pozvani. Kako se stiže do punine? Evo, otkriva Jakovljeva, jednom kad se razumije ispravno, 21-25 stih. Pa evo, čitamo ponovo, danas naglasak na nešto drugo. Zatvorili smo jučer pod temu u ona dva dana. Kaže ovako, zato odložite. Dakle, Isus govori tebi i meni, svim kršćanima u njegovom tijelu. Zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću. Toga ima jako puno. Dakle, prljavštine i preostale zloće u kršćanima. I ovo je jedini način kako se oni otklanjaju. Nema drugog načina. I kad se oni otklanjaju, onda je očito njima i svima oko njih sazrijevanje ili usavršavanje. I tako se postiže spomenuta punina. To je kao kod djeteta, evo. Drugi tekst podudara na ovome, 1. Petrova, 2. poglavlje, prva dva stiha, isti tekst, odložite. I onda ide kao, novorođenčad, žudite za neiskvarenim mlijekom riječi Božje da uzrastete u spasenju. Time, ovo je jedini način kako mi uzrastamo u spasenju, kako se posvećujemo ili pročišćavamo od postojećeg zla i nečistoće. Time postajemo savršeni poput Oca Nebeskog, što je naš konačni cilj. Tim putem je Isus prethodio i pozvao da ga slijedimo. Naš cilj je isti kao i kod Isusa Krista. Dakle, nema drugog načina da palo biće koje je u fazi kršćanin, jer ima palo biće u fazi dok nije kršćanin, tad se zove ateista. Dakle, palo biće u fazi kršćanina, isto je palo biće, je puno zloće i nečistoće. I ako ono ne usvoji ovaj princip, ono ostaje puno zloće i nečistoće. I to se na van vidi, da on ne napreduje prema Kristu Isusu. On je isti kao i svijet. To je znak da ne slijedi Isusa, da nije usvojio princip, da je i dalje pun zloće i nečistoće. Jer kad bi usvojio ovaj princip, time se čistio kako i valja svakodnevno, svake ljage duha i tijela, drugim Korinčanima 7.1, onda bi Duh Sveti Boži sve više, bolje, šire, silnije prebivao u njemu, djelovao po njemu i to bi bilo očito svima kao služba za Krista. Evo, mi upiremo u to, jer mnogi su uspavani. Zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću i s krotkošću primite usađenu riječ koja može spasiti vaše duše. Danas stavljamo naglasak na krotkost. Jer ako riječ nije primljena u krotkosti, cijeli ovaj proces je dokinut sa tužnom posljedicom koju svi vidimo oko nas, a to je da su kršćani isti kao i svijet. Time jedva da se mogu nazvat kršćani, a da ne osramote Isusa. To je zato što nisu svjesni koliko su puni zloće i nečistoće i nisu shvatili princip koji spašava njihove duše u potpunosti. Jednom kad su primili Krista, spašava ih od zla u njima ili ne ljubavi, što je ostavština pada i udio đavla, upalih bića u fazi kršćanina. Imate palo biće u fazi ateiste, ali isto palo biće. U fazi kršćanina
On ima snagu i moć u Isusu i po njegovoj milosti da sebe oslobodi preostalih mnogih zloća i nečistoća. Da uzraste od one male bebe krvave sa pupčanom vrpcom, koja ne zna za sebe, ne vidi, nema nikakvog znanja, ne zna ni cicu naći, potpuno ovisna o roditeljima, samo meso. I to su kršćani, 99% njih koji su doista kršćani, kojih po mene ima 10% među onima koji se nazivaju kršćani. I te male bebe skoro nikad ne uzrastu, jer nemaju nauk o istinskom preporodu, zato što su krivo podučeni. I đavo želi zaustaviti ovaj proces u ljudima i oni ostaju isti. Dakle, ako tvoj napredak nije očit tebi i svima oko tebe, kao služba koja raste, a raste po Duhu Svetome kroz tebe, to znači da si i dalje pun zloće i nečistoće, još krvav iz utrobe majčine sa pupčanom vrpcom, mala beba puna zla od svijeta, od tijela i oholosti. Po prvim Korinčanima 3 stihovi 1 do 3. Ja hoću da vi ovo dobro uočite. Kome govori i zašto? Ovo je za crkvu. Dakle, i zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću i skrotkošću. Jer ako nije skrotkošću, ovaj proces je dokinut. I skrotkošću primite usađenu riječ koja može spasiti vaše duše. Sad se vraćam na tekst kojeg sam juče preveo na licu mjesta. To je važan tekst. Ja bih dodao još jedan dio danas da naglasim problem. Dakle, Božanska providnost, 117. poglavlje, Emanuel Swedenborg kaže: mnogi nisu svjesni da su u zlu. Množina zlima, to znači mnoga zla, govori o vjernicima. I to zato što ih ne počinjavaju na van, to jest u svijetu. Dakle, mnogi nisu svjesni koliko je zla u njima, samo zato što to zlo ne izbija na van. Zašto ne izbija? To je svrha seminara, da se na svjetlu riječi razotkrije zmijino leglo u duši i da se zgazi po psalmu 91.13 i Luki 10.19, jer oni se boje civilnog zakona i također gubitka ugleda iz navike ili običaja te stava kojeg su stekli tijekom života. Oni ta zla odbacuju kao štetna za njihov ugled ili zbog straha od gubitka materijalne imovine. Ne počinjavaju ih pred drugima, ali su ta zla i dalje u njima. Hvala tebi Isuse, i većina toga nisu svjesni, pa ništa ne poduzimaju. A to se očituje na van, dokazuje time što nema službe u njima za druge. Duh Sveti nije u njima djelatan za druge u njihovoj okolini. Oni nemaju što dati drugima, baš zbog spomenutog zla koji spriječava djelovanje Duha Svetog. To je jedini razlog zašto ljudi nisu u službi, jer on nema što za dat, a nema što za dat jer nije primio, a nije primio jer se nije očistio. Dakle, ali ako ljudi ne odbacuju zla koja su u njima iz vjerskog razloga, time zato što su grijesi protiv Boga, požude zla sa njihovim užicima i dalje ostaju u njima poput uprljane stajaće vode. Stoga neka istraže njihove misli i namjere, i oni će pronaći te požude u sebi pod uvjetom da znaju što je grijeh. E, ovaj dio smo jučer preveli, a ovaj nismo. Ovo je slučaj kod mnogih koji su sebe potvrdili u vjeri razdvojenoj od dobročinstva ili milosrđa. Misli na protestante koji vjeruju da samo vjera spašava čovjek. E, ovo se njima događa. Pazi, ovo je slučaj sa mnogima koji su sebe potvrdili u
doktrini o vjeri koja je razdvojena od dobročinstva, koji vjeruju da ih zakon ne osuđuje te ne obraćaju pažnju na grijehe u njima ili na spomenuta zla i požude. A neki čak sumnjaju da postoji ikakvih grijeha, a ako ih ima, da to nisu grijesi pred Bogom, zato što su bile otpuštene. To je jako opasna doktrina. Što se događa tim ljudima, protestantima koji imaju doktrinu samovjere? Oni misle krivo da su novim rođenjem potpuno izmijenjene prirode i da sebe trebaju upoznat kao takve kroz riječ ili obnovit um. I zato oni sebe ne istražuju na svjetlu riječi da bi našli zla u sebi kojih su puni. I onda takvi umiru i idu pakao. Iako su govorili Isuse, Isuse, prorokovali, zle duhove izgonili i mnoga druga čudesa činili, ali nisu vršili istinsko pokajanje zbog lažne doktrine o novom rođenju i samovjeri. Pa onda oni vrijeme provode pjevajući pjesmice, čitajući Bibliju, moleći navodno u jezicima, slaveći Boga, tražeći silu odozgo, ali se nitko od njih ne istražuje s obzirom na zlo koje čini njihovu prirodu. Oni su isto pala sotonska bića u fazi kršćanina, kao i svi drugi. Ali zbog lažne doktrine o samovjeri, oni ne istražuju svoju nutrinu koja je satkana od zla kao i od svakog palog bića. Dakle, iz početka, hvala tebi i zato ljudi nisu dobro. Dakle, zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću i s krotkošću primite usađenu riječ koja može spasiti duše vaše. Kako? Preskačemo dio sa slušateljima, vršiteljima, ovako. Tako da se ogledate, to znači gledate sebe, to učimo na ovom seminaru, to crkve ne znaju, da se ogledate o savršeni božanski zakon, to je zakon ljubavi, koji donosi slobodu ako ga vršimo, to znači ako božanski ljubimo. Oni to ne čine, jer su stavili dijela ljubavi u stranu kao nebitna za spasenje. To je užasna doktrina. Ta doktrina u Svetom pismu pokazana kao ubojstvo Abela od strane Kaina u četvrtom poglavlju Postanka. To je ubojstvo ljubavi prema bližnjemu od strane vjere koja je odvojena od ljubavi. Oni su prikazani sa ludim djevicama bez ulja i sa kozama. Hvala tebi Isuse, i oni su u otkrovenju lažni prorok i zmaj. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dobro, evo kad sam dobio vašu pažnju, imam jedno svjedočanstvo. Osoba katoličke pozadine. A zanimljivo je ovo. Ovako je to bilo. Osoba je očito tražila, s obzirom da je na YouTube-u našla moje propovjedi i počela slušati. I kako je slušala, njezino srce je počelo prepoznavati ono što čuje. Srce joj je gorilo. Međutim, um se protivio onome što čuje, jer je to potpuno protivno katoličkom nauku kojeg je dotad poznavala. I u njoj je nastala borba. I ona je napravila ispravnu stvar. Nije išla čovjeku ili uzdala se u čovjeka, jer prokleti su takvi. Po Jeremiji 17, volimo te Isuse, 5. stih. Ona se uzdala u Gospoda i išla je u molitvu i ponizila se i tražila je vodstvo i zamolila ga je da joj pokaže da li je to istina ili ne i da li sam ja lažni prorok. I on je ispunio svoje obećanje iz Luke 11, stihovi 9 do 13, kao što je obećao, jer neće svom djetetu kojega traži kruha dat kamen, koga traži ribu dat zmiju, a koga traži jaje da škorpiona, nego koga zatraži duha svetog Božjeg ili duha istine, on će dobiti prosvjetljenje. I dok je čekala u svoj sobici u tišini svog srca,
Duh Sveti Božji je sišao na nju, krstila se u Duhu Svetome. I njezina ruka se podigla pred njom i ona je zapisala, ruka je sama pisala, Lorenz je moj apostol. Tako da ona dobila znak nje što se tiče i otac se obratila na svjetlo čiste istine i napustila je lažni nauk. Jer nema doista kompromisa ili tiga ničeg zajedničkog svjetlo i tama, istina i neistina, pravda i nepravda, hram Božji, hram idolo poklonički, Kristi Belijar, odvojite se. Volimo te Isuse, po drugim Korinčanima 6 stihovi 14, 15 i 16 a. E, ta osoba piše ovako: pišem ti, dragi Lorenz, ovaj mail da posvjedočimo važnosti samospoznaje. Dakle, osoba je cijeli život vjernik, krstila se u duhu, doživjela još mnoge stvari koje nisu toliko sad za vas zanimljive, iako ljudi traže spektakle, ali o tome neću govoriti. I onda joj se sljedeće dogodilo. Pazi, pišem ti ovaj mail da posvjedočimo važnosti samospoznaje. Govorim o tome. Jer nema promjene ili napretka bez samospoznaje. To nam je današnja tema. Samospoznaje prva. I ako se ljudi ne spoznaju kakvi su, oni se ne mijenjaju. I zato se ne mijenjaju. Jer ne spoznaju kakvi su. Pišem ti ovaj mail da posvjedočimo važnosti samospoznaje za naš duhovni napredak, jer bez istinske spoznaje nema istinske predaje. Prije susreta sa čistom istinom mislila sam da sam dobra osoba i da sve dobro što činim, činim iz svog dobrog srca, koje nije savršeno, to svi kažu, ali gledajući oko sebe, to svi čine, čak sam iznad prosjeka. Koja dobra dušica, to je jedno uobičajeno stajalište. Susret sa čistom istinom i slušanjem očevi uputa shvatila sam. Dakle, nakon susreta sa čistom istinom i prilikom slušanja očevi uputa shvatila sam jako brzo da negdje jako griješim, jer i dalje vidim sebe kao dobro, a riječi očeve mi počele para srce. Moja žudnja za istinom je jako velika, što me navelo, evo opet ispravan pristup, na iskrenu molitvu. I od oca sam tražila da mi ukaže ili objavi samu bit moga bića, da uistinu spoznam kakva doista jesam. I ta je molitva iz dana u dan bila moljena, dakle ustrajna molitva. Hvala tebi Isuse. Jer kaže proširena verzija Mateja 7.7, molite i nastavite molite i primit ćete. Kucajte i nastavite kucat i otvorit će vam se. Tražite i nastavite tražit i pronaći ćete. Jer svaki koji moli i nastavlja molit prima, svaki koji kuca i nastavlja kucat otvara, svakome tko kuca i nastavlja kucat otvara mu se, i svaki koji traži i nastavlja tražit pronalazi. Dakle, ta je molitva iz dana u dan bila moljena. Ja sam sa žunjom čekala i nije dugo prošlo, ja utonula u molitve u jednom trenutku. Iako sam imala zatvorene oči, moje duhovne oči su se otvorile i bila mi je pokazana užarena žerava kojoj se od žara nisam mogla primaknuti. I bilo mi je jasno ukazano u mislima da je to moje srce, ono što uistinu pripada mene, ono što je moje, sama moja bit. To ono što Swedenborg jučer smo govorili, a inače naziva na latinskom proprium, čovjekovo vlastito. Proprium, čovjekovo vlastito. Ono što je moje, dakle što pripada meni, moja sama bit. I cijela ta žerava moga srca bila je satkana od samog zla. Ništa u njemu nije bilo dobro. Gram tog žara nije sadržavao dobro.
Samo milost očeva me zadržala da od bijede i jada ne umrem istog trena. Swedenborg kaže, kad bi čovjeku bila ukazana dubina njegovog zla, dakle stvarno njegovo stanje, taj proprium koji je samo zlo, da bi čovjek odmah umro. Zato se postepeno izvlači kako čovjek sazrijeva atom po atom, i to ljudi jedva podnesu u svojoj oholosti, kad samo mrvi, on se ne može nositi sa idejom da je išta nečisto koliko mu je priroda ohola. Kad mu se atom pokaže, on kolabira. Zamisli da se pokaže dubina, dakle samo zlo. To je palo biće. To su i naše kolege protestanti, kao i svi drugi mi, kad prime Krista, samo je prilika da to promijene. To je faza povratka palog bića na zemlji, zvana kršćanin. Kad je kršćanin koji je nanovorođen i primio je duha i može se promijeniti ako surađuje na spomenuti ovdje način sa riječu Božjom, onda se može promijeniti, ako ne ostaje isti, samo zavarava sebe. I kad umre, onda uđe u sebe i svoje zlo i po tome je suđen. Hvala tebi Isuse. E, toliko je štetna doktrina o samovjeri. Duhovno značenje Kainovog ubojstva Abela je doktrina o samovjeri, jer ta doktrina ubija ljubav ili dobročinstvo u crkvi, bez kojeg je vjera mrtva, po Jakovljevoj 2, stihovi 14, 17, 20 i 26. Zbog čega ju je Luther htio izbaciti iz Biblije, ju svom prijevodu stavio na kraj. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dobro, tog trenutka, iako sam bila na koljenima, glavu sam spustila na samo tlo u dubokoj svjesnosti da svako dobro dolazi od njega. Dogod smo mi ovaj nastavak rijeke, odgovaramo na drugo pitanje. Zašto ljudi, hvala tebi Isuse, koji žele promjenu, tako kažu, i mole za snagu da bi se promijenile, a Otac to želi, nudi im snagu, snagu ne primaju i ostaju nepromijenjene i ne uspijevaju nadvladati ono što i sami spoznaju da je zlo, i svi oko njih, iako je to samo površina. Mi imamo odgovor na to pitanje. Dakle, tog trenutka, iako sam bila na koljenima, glavu sam spustila na samo tlo u dubokoj svjesnosti da svako dobro dolazi od njega, time da je svo zlo u meni. Zato za sve dobro, sva hvala, sva slava, sva čast pripada njemu. Jedino se on naziva dobrim, to je Matej 19.17. I beskrajno ti hvala Isuse na ovoj spoznaji. Zato i ovo svjedočanstvo neka bude njemu na slavu, a nama na duhovni rast. Isus, volimo te Isuse. E, ovo bi bila istina o palom biću. Ponavljam, ovo je kršćanin koji se i krsti u Duhu Svetome, kojemu je zbog iskrene molitve bila pokazana dubina zla u palom biću, čega nitko nije svjestan na ovoj zemlji. Jedva da itko svjestan, inače ne bi živjeli kako žive, puzali bi. Trenutak spoznaje te priljubi u tlo. Ali ja ne vidim da ljudi puže, oni hodaju kao paunove. Volimo te Isuse, dobro. Sa seminara u Rijeci, gdje smo dotakli jednu objavu iz knjižice broj 71. Hvala tebi Isuse o poniznosti. Iz objave 2533 ja bi izdvojio jednu rečenicu, jedan odlomak, jako važno. Hvala tebi Isuse. I volimo te Isuse. Ajmo dvije rečenice. To što svatko vjeruje da vodi onakav život kakav je Bogu mio, ni ne poduzimajući ništa kako bi se usavršio. A ovako, znači ovo je jedini način kako kršćani napreduje. Ova Jakovljeva 1, 21 do 25 i 1 Petrova 2, stihovi 1 i 2
i sve druge upute ulaze u to kad on govori o tome kako se kršćani treba obući novog čovjeka i što im je začinit. Tu je jednadžba jer se promjena događa tako da se ogledamo na svjetlu ljubavi kako je objavljeno riječi i na tom svjetlu o čemu u nastavku seminara prepoznamo svoje zlo i onda od njega odustanemo na način kako će biti jasno objašnjeno u nastavku seminara, ali mi moramo napast stav s kojim inače vjernici čitaju riječ. Jer recimo naši kolege protestanti čitaju riječ sa svjesnošću da su oni skroz preporođeni. To je jako štetna doktrina. Unatoč proroštvima, zlim duhovima, zazivanju Isusovog imena, mnogim čudesima, po Mateju 7, stihovi 21 do 23. Dakle, to što svatko vjeruje da vodi onakav život kakav je Bogu mio, ne poduzimajući ništa kako bi se usavršio, znak je sluđenosti u ljudskom razmišljanju. Volimo te Isuse. Ispravan način života karakterizira određena poniznost. I ponizan čovjek će se uvijek trudit biti dostojan Božje ljubavi i milosti i nikad neće vjerovat da se onakav kakav jest sviđa Bogu, jer mu poniznost pokazuje njegovo ogromno odstojanje od Boga. Bog je ljubav. E zato on riječ mora primiti u svoj krotkosti ili poniznosti, jer ona mu pokazuje koliko je daleko od Božje ljubavi, to jest koliko je samo zlo. Time oholost i sebičnost, to čini prirodu palog bića. Ne bi onda to toliko pjevali pjesmice, čisto da znate. Bilo bi i muka. Hvala tebi Isus. E sad ide onaj odlomak kojeg sam htio pročitat, pa onda idemo na današnji učiteljski materijal broj 1. Ali tko je nadutog duha ili oholog, on misli da je spojen s Bogom bez da to stvarno jest. Ne prepoznaje svoju udaljenost od njega i zato nema krotkosti kad čita riječ. Znate, on čita one dijelove koji govore navodno o tome koliko je super. To on traži jer to si on misli o sebi. Nema on stav da je samo zlo i da nema ljubavi u sebi, jer mu ljubav nije ni bitna zbog lažne doktrine. Jer da bi se ogledao Božji zakon ljubavi po primjeru Isusa Krista nastoja živjeti, prilično bi mu se udaljila. Volimo te Isuse, kvaliteta od onoga što se od nas potražuje. Ne bi mislio o sebi ono što misli inače, krivo podučen. Dakle, ali tko je nadutog duha, on misli da je spojen s Bogom bez da to stvarno jest, ne prepoznaje svoju udaljenost od njega i tako ju dakle ni ne pokušava smanjiti. I onda ljudi ostaju isti. Ovo je sad prva važna izjava. Kad se ne vidi na van, a i ti toga nisi svjestan, da stalno napreduješ, kao recimo dijete koje raste od onog malog komada mesa pa postaje dijete, znate već što se vidi. Ako se to ne vidi od strane tebe i svih oko tebe, to je zato što si nadut. Ti, ja, mi, vi, one. To je zato što se nisi spoznao koliko si zao, vjernicima govorim. To je zato što si pun oholosti i sebičnosti, a ti to ne vidiš u sebi. To je zato što ne spoznaješ svoju ogromnu udaljenost od Boga, pa je ni ne nastojiš umanjiti, pa je ni ne umanjuješ. I onda ti je život isti godinama cijelo vrijeme. Nikakvog pomaka, nema službe, ne raste ništa jer ti iznutra ne rasteš, jer se ne mijenjaš, jer je promjena moguća samo na ovdje ukazani način. U Jakovljevo 1.21. Odbacite preostalu zloću i nečistoću, u svoj krotkosti primite usađenu riječ koja ima moć spasiti vaše duše. Dobro, on dakle ne prepoznaje svoju udaljenost od njega, Boga, od ljubavi, od savršene ljubavi, i tako ju dakle ni ne pokušava smanjiti. Ne vidi svoje nedostatke i greške i zbog toga se niti ne trudi otkloniti ih. I time što se ne osjeća slab, ni ne moli za milost. Ili kad moli, moli u drugom stavu. I zato ne prima i ne mijenja se.
I budući da se ne osjeća slab, ni ne moli se za milost, i tako će završiti isprazno. Jer milost mu može priteć tek kad za njom žudi. I evo rečenica gdje sam htio dovesti uvodnu riječ, pa idemo u molitve. I zato neće doći do duhovnog napretka u slučaju nedostatka samospoznaje. I zato neće doći do duhovnog napretka. Ja hoću da razumijete kršćanski što to znači. To znači da ti onaj komad mesa počinješ biti dječak, pa mladić, pa mlad čovjek, pa zreo čovjek. E to prema Kristu. I ako to nije očito svakodnevno tebe i svima oko tebe, to je zbog ovoga. Nisi spozna količinu zla u sebi i ne mijenjaš se, i zato nema napretka, a nema ni službe. Jer čim se mijenjaš, upliv Duha Svetog u tebe je silni, jer je prostora više zbog otklonjenih zloća i nečistoća, i to blago Duha djeluje kroz tebe, tako da druge privlači, blagoslivlja ih, i ti odmah imaš službu. Službe po Duhu Svetome, ako mu mi omogućimo djelovanje u nama. Ponovit ću ovo nam je današnja podtema. Nastavljamo rijeku gdje smo stali, drugo pitanje. Odgovorili smo prvo, ja mislim dovoljno, u rijeci prva dva dana ovdje. Pazi, ponavljam, ovo je važno. Objava 2533, samo spoznaja, taština, poniznost. Samo spoznaja, taština, poniznost. To što svatko vjeruje da vodi, ponavljam, onakav život kakav je Bogu mio, ni ne poduzimajući ništa kako bi se usavršio. Znak je sluđenosti u ljudskom razmišljanju. Dakle, ako nisi sve savršeni, očito tebi i drugima, to je znak sluđenosti u tvom razmišljanju. To znači da si obmanut od strane protivnika. To što svatko vjeruje da vodi onakav život kakav je Bogu mio, ni ne poduzimajući ništa kako bi se usavršio, znak je sluđenosti u ljudskom razmišljanju. Jer ispravan način života karakterizira određena poniznost. Ovo je knjižica o poniznosti. Hvala te Isuse što je knjižica broj 71. I ponizan čovjek će se uvijek trudit biti dostojan Božje ljubavi i milosti. Nikad neće vjerovat da se onakav kakav jest sviđa Bogu, jer mu poniznost pokazuje njegovo ogromno odstojanje od Boga. Ogromno. Dakle, iskustvo ove žene gdje je po duhu u molitvi primila spoznaju o svom srcu bi trebalo biti iskustvo sviju. Posljedica toga, dakle, značenje u Svetom pismu, imate prignutu glavu, imate koljena, imate kad se priljubi i spruži napod. To su tri razine poniznosti. Vanjski dio nije bitan, ali je podudaran sa unutarnjim stanjem. Najdublji osjećaj poniznosti se zove prostration. Ti se ispružiš po podu, jer to pokazuje tvoje stanje. Tu si u prašini. E onda oni ne bi dizali ruke, pjevali pjesmice, nego bi puzali. E onda bi zauzeli položaj za promjenu. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Ali tko je nadutog duha, on misli da je spojen s Bogom bez da to stvarno jest. Ne prepoznaje svoju udaljenost od njega. Njega Bog, ljubav, savršena ljubav pokazana na križu. Dakle, ju ni ne pokušava smanjiti. Ne vidi svoje nedostatke i greške i zbog toga se ni ne trudi otkloniti. Njih se ne tiče ova Jakovlja. Oni su već spašeni, nanovorođeni, promijenjeni. Samo se trebaju upoznat na svjetlu riječ. A time što se ne osjeća slab, ni ne moli se za milost, i tako će završiti isprazno, jer milost mu može priteć tek kad za njom žudi. Evo ga.
I zato neće, zato neće doći do duhovnog napretka u slučaju nedostatka samo spoznaje ili spoznaje o dubini zla u palom biću. Isuse, ja te molim da ti spustiš pomazanje Duha Svetog Božijeg po Otkrovenju 3.18 da siđe na sve koji slušaju ovdje i koji će tek slušat, i da to pomazanje ozdravi oči, da to pomazanje rasprši tamu. Po Mateju 6 stihovi 22 i 23, da ono što je tama postane svjetlo i da to svjetlo bude život u ljudima. Po Ivanu 1.4, da to svjetlo tama ne može više nikad obuzeti. Po Ivanu 1.5, da ti koji si svjetlo u ljudima jasno pokažeš stazu života kojom oni onda hoće ići vođeni od strane tebe da bi pristigli do cilja kojeg si nam ti pripremio. Po Ivanu 14 stihovi 2 i 3, u očevom prisustvu, u slavi djeteta Božjeg Isuse, ja te molim da ti dotakneš usta moja rukom svojom po Duhu Svetom, da staviš u moja usta svoje riječi, da ono što ja govorim po Jeremiji 1 stihovi 9 i 10 bude riječ Božja, puna duha i života, i da budi u život, da uskrisuje duše u život koje su u grobnici već dugo vremena vlastitom krivnjom, spavaju san smrti jer nisu izašli na tvoje svjetlo. Isuse, ja te molim da spustiš anđele nebeske da surađuju sa mnom u molitvi i predavanju riječi, zbog čega im ja dajem evo potpuno odriješene ruke, da učinci budu silniji kod svih koji su voljni, zbog čega sam ti beskrajno zahvalan. Isuse, u tvoje ime ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, ja im slama moć u ime Isusovo i izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok riječi Božje. I da svi oni koji je primaju srce po vjeri kao riječ Božju, a ne kao riječ ljudsku, po prvim Solunjanima 2.13, budu blagoslovljeni što ih hoće na licu mjesta sa spoznajom i sa snagom da žive na svjetlo te spoznaje. I hvala tebi Isuse, točno tako će i biti tebi na slavu. Amen. Volimo te Isuse. Dobro, evo ga prvi print, radna verzija nove knjižnice, što je knjižnica broj 82. Hvala ti Isuse, nova objava 1152. Nastavljamo na spomenuto taština samospoznavanje. Taština samospoznavanje. Dakle, ako ćemo mi primiti milost snage koja je potrebna, božanske snage, da nadvladamo samoljublje i time živimo istinsku ljubav Isusa Krista, koja jedina vodi u život ili mijenja stanje smrti u život, mi moramo sebe spoznati u dubini našeg zla i to nas treba poniziti, jer jedino najdubljoj poniznosti molitva ide iz srca djeteta koje je svjesno svoje nedostatnosti i siromaštva, i ta ponizna molitva jedino prima milost jer Bog se oholima protivi, i zato ljudi ni ne primaju snagu i ostaju isti, po Jakovljevoj 4.6 i 1. Petrovoj 5.5. Dakle, objava 1152, taština samo spoznavanje. Čovjekov najljući neprijatelj je to da ga ne napušta taština. Jer on je tad isto što i bez samospoznaje. To jest, ne spoznaje sebe u dubini svog zla, iz kojeg u ostalom i proizlazi taština. Jer taština je izražaj tog zla. Čovjekov najljući neprijatelj je to što ga ne napušta taština. Jer on je tad, dakle, dok ga taština ne napušta,
isto što i bez samospoznaje. On se vidi na krivom svjetlu i prema tome ne čini ništa osim da ju još više uvećava. Time postaje još više ohol. Umjesto da se u svoj poniznosti sam preispita, da spozna svoje greške i mane i da se bori protiv njih. E taj proces ću ja objasniti na ovom seminaru u detalje. Ja vas neću ostaviti da visite u zraku samo sa problemom bez rješenja. Dakle, on se vidi na krivom svjetlu i prema tome ne čini ništa osim da ju još više uvećava, taštinu što je izraz oholosti. Umjesto da se u svoj poniznosti sam preispita. Kako? Pa Jakovljeva 1 stihovi 21 do 25. O čemu ovdje govorimo? Da ogleda sebe u svojoj nutrini na svjetlu božanske ljubavi, koja pokazuje kojem cilju bi trebali stremiti i kakva je savršena ljubav, na svjetlu koje mi vidimo dubinu svoje nečistoće, što nas treba poniziti ili dokinuti oholost i staviti u poziciju da zamolimo iskreno u svoj poniznosti milost Božju kao snagu bez koje ne možemo promijeniti svoje samoljublje, što ako ne uspijemo tijekom zemaljskog života mi mremo, jer tko ne ljubi ostaje u smrti, a misli se Kristo ljubi. Po prvoj Ivanovoj 3. poglavlje stihovi 14 i 15. Svakom stremljenju za usavršavanjem mora prethoditi spoznaja. Svakom stremljenju za usavršavanjem. Usavršavanje mi ovdje bilo u kontekstu riječi na svjetlu čiste istine, postajanje savršenim poput Oca Nebeskog, time u ljubavi, jer Bog je ljubav, po Mateju 5.48. Dakle, ako ćemo mi stremiti ka tom savršenstvu ljubavi, mi moramo prije toga postati svjesni udaljenosti od te ljubavi i time svog ogromnog zla koje nas odvaja od ljubavi. E to je ispravna pozicija palog bića ili palog anđela u fazi povratka na zemlji koja se naziva kršćanin. To je naprednija faza palog bića od ateiste, ali na početku ne puno. Svakom stremljenju za usavršavanjem mora prethoditi spoznaja. No, tko se gleda u ogledalu pravičnosti i nedodirljivosti, taj ni ne stremi prema gore. I znate što obično rade naši kolege protestanti? On nađe stih i onda misli da se to njega tiče. I onda on ispovijeda stih, ali ne radi na sebe da postane to o čemu govori stih. I onda ostaje isti. I čudi se vremenom što mu nije dobro, a nije mu dobro. I ne možemo biti dobro dok je nepromijenjene prirode. Jer dok je nepromijenjene prirode, time u neljubavi, vrag je uvelike u vlasti nad njime. I zato nema mira i radosti. Nema službe, doista, ali službe u ljubavi. Hvala tebi, Isuse. Svakom stremljenju za usavršavanjem mora prethoditi spoznaja, no tko se gleda u ogledalu pravičnosti i nedodirljivosti, taj ni ne stremi prema gore, nego se već umišlja tamo. Oni umišljaju da su tamo. Baš pogledajte na ovom svijetu, oni umišljaju da su tamo. Znate, oni tako sebi umišljaju. I onda se tako, znaš, umišljaju da su tamo, a nikako da stignu tamo. Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Nego se već umišlja tamo, e, taj ni nema potrebu za razvojem prema gore. Zašto? Pa već je tamo. Zašto bi se on spasio od preostale zloće i nečistoće? Kad ga Isus očistio i priroda mu je promijenjena prilikom novorođenja. Što će se on čisti? I onda ostaje isti, jer tome ne stremi. I onda kad umre, kad uđe u stvarnost, onda ide dolje. Hvala tebe, Isuse, i volimo te, Isuse. Pazi, jako opasna situacija.
svakom stremljenju za usavršavanjem mora prethoditi spoznaja. Spoznaja uvijek dolazi prva. I zato istina. Ti reci ljudima ljubi, on samo nastavlja ljubiti kako je dotad ljubio, jer misli da je to to. Istina dolazi prva ljudima na zemlji koji ljubavi ne poznaju u sebi, da im pokaže što je ljubav i kako trebaju ljubit da postanu ljubav. Time spoznaja dolazi prva o količini zla ili ne ljubavi u čovjeku, što stimulira promjenu. I pali anđel u fazi zemaljskog povratka, koja se naziva kršćanin, ima priliku ostvariti tu promjenu, jer mu je dostupna milost snage zbog žrtve na križu, ali je mora zatražiti u svoj poniznosti, koju nema ako misli da je savršen. Mora sagledati onu žeravu u sebi i spozna da u njemu, kao kršćaninu, isto nema ničeg dobrog, da je samo zlo. I da je svo dobro samo u njemu koji je jedini dobar, što je Isus pokazao svojim primjerom. Matej 19, znate, već priču o bogatašu mladom koji ga je tražio što, da mu kaže što začini da baštini život vječni. Matej 19, stihovi 16 i 17, učitelju dobri, što mi je začini da postignem život vječni. A Isus mu prije odgovora kaže, zašto me zoveš dobrim? Samo je jedan dobar Bog. Jer Isus kao stvoreno biće, isto kao posuda života, ali u jedinstvu s Bogom i u super svijeste, zna da je sve dobro u Bogu, koji je jedini izvor dobra. I zato on uvijek govorio, i to se jasno vidi u pismu, ja ne činim ništa, nego Otac koji prebiva u meni, on čini svoja djela. I uvijek je dao svu hvalu i slavu i čast Otcu. Nije li tako? I pokazao nam je primjer kako trebamo živjeti. Po Ivanu 14, stihovi 10 i 24, nije li tako? Hvala. 10:14. Hvala tebi, Isuse. Po Ivanu 14, ispričavam se, stihovi 10, 11 i 24, Isus tako govori Otcu koji prebiva u njemu i čini djela. Volimo te, Isuse, i hvala tebi, Isuse. Dakle, svakom stremljenju za usavršavanje mora prethodit spoznaja, no tko se gleda u ogledalu pravičnosti i nedodirljivosti, taj ni ne stremi prema gore, nego se već umišlja tamo. Taj ni nema potrebu za razvojem prema gore, pošto mu njegovo nedostatno stanje zrelosti nije osviješteno. I on će samo rijetko prihvatiti uputu i upozorenje glede toga, time stanja u kojem se nalazi. Pošto je uvjeren u svoju bitnost, i stoga se nalazi u ogromnoj udaljenosti od istinske spoznaje svog duševnog stanja. Volimo te, Isuse. Svedemork kaže iz razgovora, mnogih razgovora sa duhovima protestanata u duhovnom svijetu, kako imaju prirođenu averziju prema tome da sebe preispitaju s obzirom na prisutno zlo. Svedemork iz mnogih svojih iskustava sa duhovima umrlih protestanata, s kojima je razgovarao, i to na svjetlu, naravno, duhovnog svijeta, gdje se unutrašnjosti vide, a misli ne mogu sakriti, i kaže da imaju prirodnu averziju prema tome da sebe istražuju da bi u sebi našli zlo i pokajali se zbog toga. Znate što slijedi? Ostaju zli. Neistraženog zla u sebi kojeg nose u onostranu i onda muka. Hvala tebi, Isuse, i volimo te. Mislim, zašto bi se ti preispitao da tražiš zlo u svojoj prirodi ako je priroda na novorođena i hvala te, Isuse, potpuno promijenjena, ali tako? Pa to nema nikakve logike. I stoga se nalazi u ogromnoj udaljenosti od istinske spoznaje svog duševnog stanja. Tako da će čovjeku uvjerenom u važnost svoje ličnosti biti vrlo teško moguće objasniti nužnost usavršavanja. Uzimam primjer protestante zato što je to lako razumljivo. Oni su uvjereni u svoju bitnost kao
nekoga tko je u Kristu Isusu, oni sebe tako vide i ti njemu ne možeš objasniti da je pun zla i da se treba sagledati na svjetlu riječi i dobro se istražiti i onda sve ono što mu se pokaže kao Bogu protivno otkloniti i da na taj način on uzrasta u spasenju. I da je spasenje prema tome kad istinski vjeruješ i kad ispravno djeluješ u ljubavi. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse, samo tu treba dublje razumijevanje onoga od čega se čovjek spašava. No to nije naša današnja tema. Tako da će čovjek uvjerenom u važnost svoje ličnosti biti vrlo teško moguće objasniti nužnost usavršavanja, jer on će to kod svojih bližnjih uvijek smatra za shodno, ali nikad kod sebe samoga. On ne spoznaje svoju vlastitu najveću grešku i time teško da nalazi put da spoznaje. A najveća greška je što je ohol, pa sebe ne sagledava jer je već pristigao, nego iz te pozicije samo druge. On ne spoznaje svoju vlastitu najveću grešku i time teško da nalazi put da spoznaje. On ima jedan određeni prevelik osjećaj za sebe koji ga sprječava da se ponizno u molitvi prepusti Otcu u nebu. Pa je taj osjećaj za sebe najveći neprijatelj njegove duše. On se ne priginje pred Ocem, a još manje služi. I onda u tom stanju čovjek ostaje i ne mijenja se. Dakle, da ponovimo uvodnu misao. Ako moj život ne pokazuje meni i svima oko mene jasan napredak, time usavršavanje, što se dokazuje tako da se služba širi, jer prilikom usavršavanja ja mogu primiti više blagoslova od ozgo, da bi onda po prirodi blagoslova mogao podijeliti, zbog čega mi on i šalje potrebite koje može dotaknuti kroz mene, to je dokaz da se ja ne mijenjam unutrine i da ostajem pun zloća i nečistoća i da sebe nisam spoznao u dubini svog zla. Jer Duh Sveti Boži je dostupan za sve i po njemu ide služba i hvala ti Isuse svi darove. I on ga je obećao izlit na svako tijelo. Recimo, po dijelima drugo poglavlje stihovi 17 i 18, nije li tako? Isuse, hvala tebi Isuse. A to ga spriječava pri razvoju njegove duše naviše. Jer naviše bi bilo naravno prema savršenstvu na koje smo pozvani. Jer čovjek ne može postići ništa uzvišeno ako tome ne stremi. Ovdje je uzvišeno, dakle savršenstvo u ljubavi na koje smo pozvani. Jer to označava povratak Otcu koji je ljubav, postajanje poput njega kroz ljubav. A to ga spriječava pri razvoju njegove duše naviše ili uvis, jer čovjek ne može postići ništa uzvišeno ako tome ne stremi. S druge strane opet, neće stremiti nečemu što vjeruje da posjeduje. E tu ih paralizira lažna doktrina o samovjeri. Jer misli da posjeduje nešto što tek treba postići. Recimo Ivan 1, 2, prvo pogled 12. stih kaže koji ga primiše dade im snagu da postanu djeca Božja. A djeca Božja, istinska djeca Božja su potpune slike Božje. Time bogovi malim slovom sinovi svevišnjega, Psalam 82.6. Postojanja koja dijele božansku prirodu jer su postali ljubav i ušli u sjedinjenje s Bogom koji je ljubav. I ako mi mislimo da smo prestigli, logično je da ne stremimo tome. A to, pazi, ga spriječava pri razvoju njegove duše uvis, jer čovjek ne može postići ništa uzvišeno ako tome ne stremi. S druge strane, opet, neće stremiti nečemu što vjeruje da posjeduje.
Samo onaj tko se smatra malenim i slabim moli za pomoć. Evo, ja to stalno zadnje vrijeme govorim, kako se može prepoznati u nama postojeće zlo. Dakle, ako mi u danu činimo išta bez njega, time vlastitom snagom, mi to činimo u uvjerenosti da možemo bez njega. I to je sotonsko stanje. A to su skoro svi ljudi. Ste razumjeli? Ali oni toga nisu svjesni. Toliko su obmanuti i toliko je to čovjekova priroda. Dakle, ako mi u danu išta činimo bez njega, bez da nismo priznali da ne možemo bez njega i zatražili njegovu milost, to je samo dokaz oholosti i taštine. Ja mogu svojom snagom. I to samo pokazuje dubinu obmane palog bića. Ste razumjeli? Ovo je samo jedan mali, lako razumni primjer. To znači da sam ja uvjeren da je sva mudrost moja i sva snaga moja i svo dobro iz mene, jer naravno ne. Ponizim se prije toga i svjestan da ne mogu ništa bez njega i ne mogu uspjeti, ne mogu činiti. Zatražim kao dijete u svjesnosti o svojoj nedostatnosti od oca milostivo da mi da snagu i da bude sa mnom, jer znam da inače neću uspjeti. I to bi trebao biti naš život u najdubljoj poniznosti. Stalno ga priznavati kao izvor svega. Samo onaj tko se smatra malenim i slabim moli za pomoć. No veliki i moćni vjeruje da mu ona nije potrebna. Tako da ostaje prazan i na kraju krajeva ne bilježi uspon, jer svakom usponu se mora težiti. Dakle, ponavljam kao mjerilo za sve nas. Ako mi ne bilježimo uspjeh i time uspon uzrastanja što se tiče naše duše, to je samo zbog ovog. A dubinu problema pokazuje to što mi toga nismo ni svjesni. To samo pokazuje koliko je dubok problem. I tu dolazi ono svjedočanstvo iskrene vjernice koja se ponizila i tražila da se ukaže sama bit njezinog bića, pa je bilo pokazano. Ne, ona, ta se bit ne mijenja u molitvi, jer se radi o promjene iz ljubavi u ljubav. Time iz ne ljubavi u ljubav mora biti u slobodi, ali joj je bilo pokazano jer se ponizila. Da je sve u njoj zlo i da ako ima išta dobrog, da uvijek u njemu. I taj stav se mora odražavati u svemu što činimo, govorimo, mislimo, nastojimo. I to je kršćanski hod. Toga jedva da ima. I to samo pokazuje dubinu problema. I onda ljudi ostaju isti. Jel vi vidite da su vjernici isti? Ne samo ovi dole, nego i ovi gore. Isti, ništa, nema tu ništa se novo, ne, ništa, isto. Ne samo to, nego sve gori i gori. Jedini razlog je ovo, jer usađenu riječ ne primaju krotkosti koja ih razotkriva u njihovoj zloči, što ih ponizi i onda žude snagu da ostvare promjenu i očiste se od preostalih zloća i nečistoća i na taj način uzrastaju. Kad je čovjeku tako jako razvijen osjećaj za samog sebe, onda mu ni udaljenost od vječnog božanstva nije pravo shvatljiva. To je koliko smo mi daleko od cilja. I on sa svoje strane ne čini ništa da bi umanjio tu udaljenost. Jer ta udaljenost, mi smo to govorili, evo, niz seminara, mislim da ih je 13 bilo, kad smo predstavljali knjižice Evanđelje ljubavi 4 i 5, dakle, božanske zapovjedi ljubavi i borba protiv samoljublja, što ukazuje način ili put kako trebamo doći do cilja. Jedini put do cilja je da mi život uredimo prema zapovjedi, da ljubimo druge kao što Isus nas ljubio. I ako ti, ja, mi, vi i oni nisi uredio život u skladu sa novom Kristovom zapovjedi za crkvu, Ivan 13, stihovi 34, 35 i Ivan 15, stihovi 12 i 13, ti ne činiš ništa da se primakneš cilju, jer si u sebi pun oholosti i ne spoznaješ dubinu svog zla. Misliš
da si nešto što nisi. Umislio si da si nešto. I ti umišljeni kršćani, ne sad umišljeni kao ovo umišljeni, nego što su si umislili nešto što nisu, pokazuje ovaj ispod prosjek što mi vidimo oko sebe. I ovo tužno stanje ima za uzrok upravo spomenuta. I nema drugog načina da se promijeni nego spomenuto u Jakovljevo 1. poglavlje 21. do 25. stih i 1. Petrova 2. poglavlje stihovi 1 i 2, gdje isto govori da odložimo svako licemjerje, sva ogovaranja, svu zavist, svu zloću, i da kao novorođenčad žudimo za neiskvarenim mlijekom riječi Božje, da uzrastemo u spasenju. Kad je čovjeku tako jako razvijen osjećaj za samog sebe, e onda mu ni udaljenost od vječnog božanstva nije pravo shvatljiva. I on sa svoje strane ne čini ništa da bi umanjio tu udaljenost. Naprotiv, on dozvoljava da zemaljski svijet vrši utjecaj na njega, tako da udaljenost od Boga postaje sve upečatljivija, jer onda živi u svijetu. Dok bi kršćanin trebao biti van svijeta, u svijetu, ali nedodirnut od svijeta. Jer vjeruje da je on osobno tako duboko u znanju da nadmoćno odbija sve što mu se nudi za njegovo spasenje duše, pretpostavljajući uvijek svoju neprikosnovenost i svoju važnost. Otac nam svima govori. Ja sam samo izdvojio protestante, jer je ovo prava prilika za izdvojiti ih, jer je to i Swedenborg spomenuo. To je užasna doktrina samo vjere. To je neistinita doktrina. Posljedica koje je da je ljubav stavljena u stranu i da čovjek ne vrši istinsko pokajanje, jer nema zašto. I kad umre, ostaje pun zloće i ne može u svijet. Ta kvaliteta se u otkrovenju naziva zmaj i lažni prorok. Hvala tebi Isuse, on smatra sam sebe uzornim i ne dopušta da itko drugi vrijedi. On ne prihvaća poduku i odbojan je ako se od njega traži promjena njegovog bića. Jer njemu se ono čini iznad svega, a opet najveća mu je prepreka na putu do prave spoznaje. Jer do visine može dospjet sam onaj tko vjeruje da je u najvećoj nizini. Mislim, ako mi imamo krivo polazište, mi ne polazimo. Se razumijem, ako se mi bavimo sa površinom, mi nikad ne možemo iščupati korijen zla. Korijen zla je duboko u nama. I to je naša pala priroda. Ne nešto vanjsko što se očisti, nego cijela priroda je satkana od oholosti i sebičnosti. Cijela priroda. I to što su ljudi naučili od djetinjstva, skrivat tu prirodu i ne počinjavat ono što im je u srcu pred drugima zbog straha da ne izgube ugled ili neku materijalnu dobit, to ne mijenja ništa na onome što se unutra događa, o čemu na seminaru, sa čime se čovjek mora suočiti i nadvladati dok je još na zemlji, inače ne može u svijetu. Jer ga to zlo vuče dolje kao veliki mlinski kamen. Jer do visine može dospije sam onaj tko vjeruje da je u najvećoj nizini. Jer taj Boga moli iskreno za njegovu pomoć, koja mu je od strane Oca ljubavno dana. Dok se onaj drugi ne smatra tako potrebitim da traži očevu pomoć, pa tako bez ikakve pomoći niti ne može dospjet gore. Misli se uvis prema savršenstvu. Hvala ti Isuse. Amen za prvi učiteljski materijal.
Hvala tebi Isuse, idemo na drugi učiteljski materijal. Objava 3244, ona se također nalazi, ovo je nova objava, sad što smo je čitali, novo prevedena. Ova je stara objava i nalazi se u knjižici o poniznosti, a nalazi će se u knjižici o radu na vlastitoj duši. Dakle, objava 3244, poznavanje samog sebe, rad na vlastitoj duši, milost, poniznost. Ljudsko biće se izlaže najvećoj opasnosti. Tamo kaže najljuči neprijatelj. Ljudsko biće se izlaže najvećoj opasnosti ako se predaje osjećaju zadovoljenja samim sobom. Ako sebe smatra psihološki ili duševno visoko razvijenim i sebe ne poznaje. Ja vam moram skrenuti ponovo pažnju na dio iz svjedočanstva. Hvala tebi Isuse, da bi uočili razliku o stanja stvari prije molitve koja je bila uslišena i nakon molitve, koja je to ogromna razlika. Pazi stanje osobe, vjernice. Prije susreta sa čistom istinom, mislila sam da sam dobra osoba. To svi misle, koji nemaju spoznaju što doista znači biti palubić. Provjereno, ja pričam s ljudima. I da sve dobro što činim, činim iz svog dobrog srca, koje nije savršeno, ali gledajući oko sebe, čak sam iznad prosjeka. To je stanje ljudi koji su u dubokoj nesvijesti i oni ne streme savršenstvu jer nemaju zašto. Stvarno stanje stvari je bilo ovako. Bila mi je pokazana užarena žerava kad su se oči otvorile duhovne, kojoj se od žara nisam mogla primaknuti. Bilo mi je jasno ukazano u mislima da je to moje srce, ono što uistinu pripada meni, ono što je moje, moja sama bit. To Swedenborg naziva proprium, čovjekovo vlastito. Cijela ta žerava moga srca bila je satkana od samog zla. Ništa u njemu nije bilo dobro. Gram tog žara nije sadržavao dobro. Pa mislim, to je prilično promijenjeno stanje. Ja mislim da ti se i ozračje promijeni kad doživiš takvu spoznaju, je li tako? Sasvim izvijesno. I radne aktivnosti. Dakle, ljudsko biće se izlaže najvećoj opasnosti ako se predaje osjećaju zadovoljenja samim sobom. Ako sebe smatra psihološki ili duševno visoko razvijenim i sebe ne poznaje. Jer njemu nedostaje poniznosti koju će on, međutim, morat prikazat Bogu ako želi primiti njegovu milost kako bi nastavio sazrijevat. Dakle, ako mi ne primimo milost, mi ne možemo sazrijevat, a ne možemo milost primiti ako se ne spoznamo što nas ponizi. Što dakle govori o onima nama koji godinama ne napredujemo, nego smo na istoj točici razvoja i nazadujemo. Pa govori da ovaj proces nije u nama ostvaren, koji započinje sa samospoznajom ili spoznajom sebe u dubini zla koje je u paloj prirodi. Što odmah ponizi, to te odmah ponizi. I odmah ide vapaj, o tome smo govorili zadnjeg dana rijeke i to je objašnjeno u blaženstvima, znate, već od Mateja 5. poglavlje stihovi 3 do 9. Najprije ide spoznaje o siromaštvu, pa onda volimo te Isuse. Čovjek bude ožalošćen odmah, čim je spoznao svoje, on je blažen i kad je spoznao i blažen kad je ožalošćen. Volimo te Isuse, blažen je, jer onda počinje biti gladan i žedan pravednosti, onda on žudi pa prima.
pa ga to ponizi, pa bude milosrdan, pa se očisti, pa nađe mir. O, volimo te Isuse. To je cijeli postupak ukazan, zakoniti slijed. Dobro. Jer njemu nedostaje poniznosti koju će on međutim morat prikazat Bogu ako želi primit njegovu milost kako bi nastavio sazrijevat. A bez te milosti, time snage, nema mogućnosti napravit promjenu u ljubav ili nadvladat samoljublje i čovjek ostane u samoljublju. A vrlo često nije ni svjestan da je samoljuban i što to znači za njega. Jer sebe smatra i predstavlja dobrim, dok je u stvari ona žerava u njemu. Ovo je važna rečenica. Ljudsko biće se izlaže najvećoj opasnosti ako se predaje osjećaju zadovoljenja samim sobom. Ako sebe smatra duševno visoko razvijenim i sebe ne poznaje. Što? Pa u kojem je stanju duša kao palo biće? Jer njemu nedostaje poniznosti koju će on međutim morat prikazat Bogu ako želi primit njegovu milost kako bi nastavio sazrijevat. Mi bez te milosti ne možemo sazrijevati, ime nadvlada samoljublje i čistit se od zla i nečistoće. Jedino netko tko sebe smatra malenim će stremit uspeti se. Jedino netko tko se osjeća slab će zamoljeva za snagu. I ako on ponizno pristupa nebeskom ocu u molitvi, snaga mu može biti dana. Što ako to ne čini? Pa prema onoj objavi 2.5.3.3 to pokazuje sluđenost u njegovom razmišljanju. Lud je čovjek, tako ga pismo naziva. U Mateju 7, stihovi 24 do 27 i u Efežanima 5.17. Ljudsko biće bi trebalo neprestano raditi na unapređivanju sebe samoga. Jer to je rad na vlastitoj duši kojeg nitko namjesto nas ne može napraviti, jer se radi o promjeni iz ne ljubavi u ljubav, a ljubav je slobodna. I nitko namjesto nas ne može ljubiti. Ljudsko biće bi trebalo neprestano raditi na unapređivanju sebe samoga i on to jedino može učiniti ako sebe smatra nesavršenim, ako je svjestan njegovih pogrešaka i slabosti i pokuša ih odbaciti. Pokušava ih odbaciti. Za svaki korak prema savršenstvu se mora sa naporom izboriti. Jer je to borba protiv sebe. Budući da borba protiv vlastitih pogrešaka i slabosti zahtijeva borbu protiv sebe samoga, protiv vlastitih žudnji, čovjekova naginjanja prema svijetu, prema materijalnim vlasništvima, protiv čovjekovih zlih instikata koji čine teškim za dušu da oslobodi duh. Ja sam jučer ukazao, dakle, put kršćanina prema onome što je u pismu ukazano na osnovu Isusovog djelovanja. Najprije se krstio u Jordanu i hvala ti se primio Duha Svetoga i onda ga je Duh odveo u pustinju da ga đavo kuša i nakon kušnji kad je nadvladao izašao je u snazi duha, budnog duha i onda je počeo službu. To je za nas put. Ako ne nadvladamo u kušnji požude tijela, sebičnosti materijalno i oholo života, Duh nikad u nama ne može biti aktivan i mi nikad nemamo službu koja počinje sa svjedočanstvom. I zato nema pravih slugu, jedva da ih ima. Misli se i na crkve, to što su oni na propovjedaonici, to ne znači da su pravi slugi. Da imaju živu riječ po duhu, da je Duh Gospodnji na njima, da je na njima snaga, hvala te Isuse.
Za svaki korak, ponavljam, prema savršenstvu se mora sa naporom izboriti, budući da borba protiv vlastitih pogrešaka i slabosti zahtjeva borbu protiv sebe. To su kušnje. Borbu protiv sebe samoga, protiv vlastitih žudnji. Kojih? Pa svih krivih žudnji. Svega što si na, mi ćemo raditi to na sebe, što si na svjetlu riječi vidio da je krivo. Znate, sve. Viš da Isus kaže, ako te oko navodi na grijeh, iskopaj ga. Ako te ruka odreži je. Ja bih rekao, ako te jezik odreži ga. Ste razumjeli? Ti moraš ostraniti to zlo u sebi. Zlu žudnju, krivu misl. To ti radiš. Ti se ne smiješ prepustiti tome. To ljudi prihvaćaju i ne sagledavaju kao zlo. Sve što je na svjetlu riječi pokazano kao Bogu protivno je zlo, djelovanje đavla ili zmije u čovjekovom životu. I naš zadatak je kao kršćanina stavi tu riječ ispred sebe kao svjetlo na stazi stopalima našim svjetiljku po psalmu 119.105 da nas rukovode. I kad nam pokaže jednu riječ i kad nas to razotkrije, sve druge pustiš i onda tu primijeniš. To ćemo raditi dok se ne iščupa korijen zla. Hvala tebi Isuse. A to ljudi ne rade. Misle da nije strašno. Za svaki korak prema savršenstvu se mora s naporom izboriti, budući da borba protiv vlastitih pogrešaka i slabosti zahtijeva borbu protiv sebe samoga, protiv vlastitih žudnji, čovjekova naginjanja prema svijetu, prema materijalnim vlasništvima, protiv čovjekovih zlih instikata koji čine teškim za dušu da oslobodi duh. Ja ću nastaviti ovaj seminar, dakle, rad na vlastitoj duši, tako što ću neke od ovih objava uzeti kao uvodnu riječ da bi pokazao na primjer objava iz knjižice Evanđelja Ljubavi 3, koju ću sljedeću uzeti u obradu da bi napravio novo izdanje i pokazati kako se to primjenjuje u praksi, što bi mi trebali činiti ovdje kad nas riječ razotkrije, da bi bili marljivi vršitelji, ne lijeni slušatelji, na koji način se zastane da bi se razmotrilo što riječ govori, da bi ta riječ mogla nas blagosloviti, da uspijemo u promjeni duše o kojoj govori Jakovljeva 1.21, jer tome govori, o tom poduhvatu govori u 25. stihu, jer misao počinje u 21. stihu. Pa ćemo uzeti Evanđelje Ljubavi 3 i ući u nju kroz rad na vlastitoj duši, da razumiju svi kako se uputa primjenjuje i kako se ne pušta uputa dok je nisi primijenio. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Ste razumjeli ovo? Dakle, čovjekova protiv toga se treba izboriti. Čovjekova naginjanja prema svijetu, prema materijalnim vlasništvima, protiv čovjekovih zlih instikata koji čine teškim za dušu da oslobodi duh. Jer duh je u duši. I ako duša ili čovjekov stvarni ja, njegovo, duh nije njegov, to je ono. Duša i tijelo iz 1. Solunjana 5.23. Duh nije čovjekovo, to je Božje u čovjeku. Duša je čovjek. Volja je razumijevanje. I ako duša ne djeluje u skladu sa uputama koje je duh objavio u riječi, duh se ne može kroz riječ osloboditi u duši i duša ostaje zavezana i ne napreduje. Time nam riječ mora biti mjerilo i duša se mora stalno odnositi prema riječi, učiniti sve da bude riječ postala tijelom, kako je Isus pokazao primjerom u Ivanu 1.14, o tome govori psalam 119, kad se razumije duhovno i primijeni na našu dušu. Dakle, protiv čovjekovih zlih instikata koji čine teškim za dušu da oslobodi duh. I ova borba nije lagana sve dok tijelo i dalje postavlja zahtjeve koji spriječavaju njegovu duševnu zrelost.
Ali prije svega ljudsko biće mora sebe prepoznati. Ja vjerujem da će, trenutno su u knjižnici tri poglavlja, samo spoznaja dolazi prva, rad na vlastitoj duši, i treće poglavlje, ozbiljne opomene za rad na duši, jer je kraj blizu. Međutim, vrlo vjerojatno će biti u knjižnici, jer je tek u pripremi, i objave koje naziva duh, duša i tijelo, da mi razumijemo čovjekovo ustrojstvo i kako se obavlja rad na duši i gdje on vodi. On vodi do toga da duh, što je Otac u nama, i duša, što je Sin, postanu savršeno jedno. Da duša nema ničega što se protivi djelovanju duha, i da onda duh kroz dušu potpuno upokori i produhovi tijelo, i da uskrisi zajedno sa tijelom po primjeru Isusa Krista, koji nam je pokazao put. To ljudi naravno ne znaju, koja je svrha cjelokupnog utjelovljenja. Dakle, duša, što je stvarno ja, postane dijete Božje i pomogne palim česticama drugog palog duha, koje nosi kao tijelo, da se iskupi, i na taj način ih uzme sa sobom i olakša drugom palom duhu iskupljenje. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, a bit će objave o ljenosti, ljenosti duha, tromosti u poduzimanju rada na vlastitoj duši. Tako da ja cijenim da ćemo se mi jedno vrijeme zadržati ovdje u ovoj temi. Što vi mislite, to je dobar plan? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse, budi ti kralj Isuse. I ova borba, dakle radi se o borbi, ta borba je u kušnji između zla i dobra, između neistine i istine. To je borba koju Isus pokazao u kušnjama u pustinji, Matej 4. poglavlje, stihovi 1 do 10, i Luka 4. poglavlje, stihovi 1 do 13. Volimo te Isuse. I ova borba, dakle protiv požuda tijela, protiv oholosti života, protiv sebičnosti ili materijalnog, je jedini put k cilju ako nadvladavamo, poput Isusa koji je stavio riječ ispred sebe, i onda je riječ primijenio, odstupio od mene jer pisano, i onda je primijenio riječ na sebe i postao riječ utjelovljena i na taj način nadvladao. Ali prije svega ljudsko biće mora sebe prepoznat. On mora znat što Bog želi i do kojeg opsega je njegova volja, i dalje u protivljenju Božjoj volji. On mora znat da Bog zahtijeva kompletnu pretvorbu u ljubav. To znači potpuno postajanje ljubav Božja. I on mora kontemplirat ili razmatrat što ova promjena u ljubav naznačava. Pa ću ja nastaviti ovaj seminar u Beogradu kroz knjižicu Evanđelje ljubavi 3, što je najzahtjevnija knjižica, kruna kršćanstva. Tu su oni najomiljeniji zahvati, ljubi neprijatelja, oprosti, ljubi sve isto, ne sude, budi blag i ponizan, budi pomirljiv, trpi nepravdu. Volimo te Isus. To su oni naj, budi milosrdan, najomiljeniji kršćanstvo. Ja to zovem kruna kršćanstva. Tako će se zvati Evanđelje ljubavi 3. A učemo kroz njega, učemo u njega kroz ovih par objava, da mi razumijemo što on od nas očekuje kad nam se objavi, naglasi nam već rečeno u pismu što ne razumijemo. Jer to je sve u Evanđelju ljubavi 3, sad u novom izdanju, sve je u pismu, svaka uputa, svaka. Ali mi zanemarujemo, jer se nas ne tiče. I onda smo lijeni slušatelji, a ne marljivi vršitelji, i ne sazrijevamo, ne napredujemo. Dok svaku uputu moramo učiniti tijelom. Neće li to biti veličanstven seminar? Ja mislim da hoće. Volimo te Isusa. I on mora razmatrati što ova promjena u ljubav naznačava, da se ni jedna zla misao ne bi trebala pojaviti u osobi, stoga ni jedno zlo djelo sprovesti u djelo, da svaka kretnja ljudskog srca mora biti čestita i blaga, da bi se protiv svih loših navika trebalo boriti, da ljudsko biće mora sebe trenirati ili odgojiti da postane blag, miroljubiv,
strpljiv, suosjećaj, ponizan. To znači da svoju prirodu mora istrenirati, promijeniti u te vrline. On mora neprestano sebe promatrati. Kako? Pa sigurno ne u prirodnom ogledalu, što neki čine. U ogledalu riječi Bože. Ne brinite, ja vas neću ostaviti u zraku. Ko što smo zaključili u ova dva dana zajedno s rijekom, problem dobrih dijela koja nisu dobra i čovjeku ne samo da ne čine dobro, hvala te Isuse, nego ga čine griješnikom. Tako ćemo mi i ovaj dio objasniti u svoj jasnoći što je istinsko pokajanje i zbog čega se čovjek mora pokajati da ne propadne, po Isusovim riječima iz Luke 13, stihove 3 i 5, što je jedan od velikih mojih pet Isusovih ako iz Svetog pisma. Ako se ne pokajete, zacijelo ćete umrijeti. Razumjeti zbog čega se kajemo i kako se istinsko pokajanje vrši, da se korijen zva iščupa iz duše i da on tamo može posaditi sjeme svoje ljubavi. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. On mora sebe, to smo mi, neprestano promatrati. Ili ti ga misliti na sebe? I opet iznova on će otkriti slabosti i nedostatke. Ja bi dodao mane i poroke i grijehe. Zlo, ajmo reći zlo. I on će opet i iznova otkriti slabosti i nedostatke ako uzme njegov rad unaprijeđivanja sebe ili usavršavanja sebe ozbiljno. On neće biti zadovoljan sa samim sobom sve dok živi na zemlji, jer on neće postati tako savršen na zemlji da više ne bi imao ničeg zbog čega bi sebe kritizirao. Mi sebe moramo kritički preispitati da bi pronašli dubinu zla i otklonili taj korijen, a ne postati samodopadne, jer to je velika opasnost. On kaže velika opasnost, najveća opasnost. Ako smo tašti i ohole, ako mislimo da smo, da umislimo da jesmo, a nismo. O, volimo te, kaže Swedenborg nakon mnogih razgovora u duhovnom svijetu sa duhovima protestanata, gdje se misli ne mogu sakriti, gdje se unutrašnjosti jasno pokazuju, da oni imaju prirodnu, prirođenu averziju prema tome da sebe preispituju i da traže zlo u sebi da bi se pokajali. Da su katolici u daleko boljoj poziciji jer su tako odgajani. Iako je sam princip tamo okrnjen i također ne donosi mnoge rezultate u mnogih ljudi, naravno ima izuzetaka po duhu koji dobiju kako se treba pokajati, pa ćemo mi to sve popraviti, svima ponuditi rješenje, ako naravno nisu zadovoljni sa svojim usavršavanjem. Dobro, on mora neprestano sebe promatrati i opet i iznova on će otkriti slabosti i nedostatke ako uzme njegov rad unapređivanja sebe ozbiljno. On neće biti zadovoljan sa sobom samim sve dok živi na zemlji, jer on neće postati tako savršen na zemlji da više ne bi imao ničeg zbog čega bi sebe kritizirao. On mora stremiti k savršenstvu sve dok živi i on će jedino to činiti sve dok je svjestan njegovog nesavršenstva kao rezultat njegove oštre samokritičnosti. I sve dok je on apsolutno odlučan za putice stazom uspona. Što to znači? Da želi postići cilj, da želi postati istinsko dijete Božje, slika Božje ljubavi, time savršen poput Oca Nebeskog, time slijediti Isusa do kraja na putu savršenstva.
Pazi ovu rečenicu. On mora stremiti k savršenstvu sve dok živi i on će jedino to činiti, dakle jedino to činiti sve dok je svjestan njegovog nesavršenstva. Kako će postati svjestan svog nesavršenstva, što smo rekli da prethodi preporodu duše ili radu na vlastitoj duši, kao rezultat njegove oštre samokritičnosti. Kakve samokritičnosti? Oštre. Iz toga treba ostati vrlo duboko ponizan i smatrat sebe i svoj rad malim i čak još više iskreno zatražit dar milosti, tako da će Božja snaga teć k njemu i omogućit mu da sprovodi rad poboljšavanja njegove duše, dakle iskvarene duše, budući da Bog daje milost poneznima, a bez te milosti nema promjene. Pa ćemo mi ući u knjižicu Evanđelja ljubavi 3, što je kruna kršćanstva, kroz ove upute, da bi mi svaku od ovih važnih spomenutih uputa na ovaj način primijenili prema Jakovljevo 1 stihovi 21 do 25, jer nema napretka ako nisi shvatio tog Jakova, i prema prvoj Petrovoj drugo pogled stihovi 1 i 2, da mi sebe najprije sagledamo na svjetlu jedne upute i onda svoj život i sve međuodnose, da bi jednu uputu koja je tebi, možda je nekome drugome druga, primijenili na spomenuti način kao marljivi vršitelji, bez čega nema napretka. A prije toga se na svjetlu te upute moramo spoznat koliko smo daleko udaljeni od ljubavi koja se u toj uputi odražava i pokazuje naše deformirano lice. Bez ovoga vam nema milimetra napretka. I ova misija raste samo zbog ovog. Ja sam odrastao na ovome. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. On mora stremit k savršenstvu sve dok živi i on će jedino to činit sve dok je svjestan njegovog nesavršenstva, kao rezultat njegove oštre samokritičnosti. I sve dok je on apsolutno odlučan zaputit se stazom uspona. I stoga, vraćamo se na početak, sjećate se, treba ostati vrlo duboko ponizan i smatrat sebe i svoj rad malim i čak još više iskreno zatraži dar milosti, tako da će Božja snaga teć k njemu, bez nje ne može, i omogućit mu da sprovodi rad poboljšavanja njegove duše, dakle pretvorbe u ljubav, budući da Bog daje milost poniznima. O Isuse, hvala ti na ovoj riječi. Amen. Isuse, volimo te, hvala ti na ovoj riječi.